večeras u Dnevniku donosimo. Teška prometna nesreća dogodila se noćas na autocesti Karlovac-Rijeka između tunela Sveti Marko i čvora Novigrad na Dobri. Na mjestu poginule 3 osobe. Blagdan je Sveta Tri Kralja, koji ujedno označava završetak božićnog vremena. U kapeli blaženog Alojzija Stepinca na Turnju održan božićni koncert u organizaciji Kuda Turanj. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Teška prometna nesreća dogodila se noćas na autocesti Karlovac-Rijeka između tunela Sveti Marko i čvora Novigrad na Dobri. Sudarili su se kombi mađarskih i osobni automobil riječkih registarskih oznaka. Na mjestu nesreće poginule su 3 osobe, a 12 je ozlijeđenih, među njima više djece. 6 osoba hitno je prevezeno u Karlovačku bolnicu, 3 u Riječki KBC, 2 su osobe završile u Ogulinskoj bolnici i 1 u Zagrebu. U autu riječkih oznaka poginuli su supružnici, a u kombiju vozač. Noćas na autocesti Karlovac-Rijeka između tunela Sveti Marko i čvora Novigrad na Dobri dogodila se teška prometna nesreća. Naime, vozač mađarskog vozila vozio je u smjeru od Vukove Gorice prema Novigradu te preletio u suprotni trak i udario u riječko vozilo. Na mjestu nesreće poginule su 3 osobe, a 12 je ozlijeđenih. 6 osoba hitno je prevezeno u opću bolnicu Karlovac. Primljeno je 6 pacijenata, 5 punoljetnih osoba i 1 maloljetna osoba. Petorica su strani državljani, maloljetna osoba je naš državljanin. Svi su stabilno van životne opasnosti, 3 imaju teške tjelesne povrede, a ostalo 3 lake. 3 osobe koje su stradale prevezene su u Riječki KBC, 2 su osobe završile u Ogulinskoj bolnici i 1 u Zagrebu. U kakvom su stanju u OB Karlovac ne znaju detalje. Što je sa onima koji su bili prevezeni u ostale bolnice, u Ogulinu, u Rijeci i u Zagrebu? Pa evo, osim iz medija u ovom trenutku nemam nekakve informacije. U autu riječkih oznaka poginuli su supružnici, a 16-godišnji dječak prebačen je u Karlovačku opću bolnicu. 2 poginule osobe bili su njegovi roditelji, a 3 poginula osoba vozač je iz mađarskog vozila. On je zadobio lake tjelesne ozljede, ali stabilno je van životne opasnosti. Obitelj dječaka je obavještena, no u posjet još nitko nije stigao. Specijalist traumatologije i ortopedije Juraj Katušin kazao je kako će svi djelatnici opće bolnice Karlovac dati sve od sebe kako bi ozlijeđeni i dalje ostali van životne opasnosti. Stravičnu nesreću prokomentiralo je i Županijsko državno odvjetništvo. Detalje ima Andrijana Bačurin. Stravičnu nesreću koja se dogodila na autocesti A1 kod Karlovca oko 1 sat i 40 minuta i u kojoj su smrtno stradale 3 osobe te je 12 osoba ozlijeđeno, komentiralo je Županijsko državno odvjetništvo u Karlovcu koje je u suradnji s PUK-Karlovačkom provelo očevid ove nezapamćene tragedije. Uzrokovao je vozač osobnog automobila mađarskih registarskih oznaka koji se neposredno prije nesreće kretao voznom trakom iz pravca juga prema sjeveru, odnosno iz pravca Rijeke prema Zagrebu. Vozač je uslijed nepropisnog kretanja najprije udario u metalnu zaštitnu ogradu uz desni rub kolnika, nakon čega je izgubio kontrolu nad upravljačem vozila, došlo je do zanašanja vozila i vozilo je prešlo preko cijele širine autoceste na suprotnu kolničku traku. Taj vozač je potom prednjom stranom vozila naletio i udario u osobni automobil hrvatskih registarskih oznaka kojim je propisno iz pravca Karlovca prema Rijeci upravljao 47-godišnji hrvatski državljanin. Od posljedica ove prometne nesreće smrtno je stradao na mjestu nesreće vozač osobnog automobila hrvatskih registarskih oznaka, kao i putnica u tom vozu 46-godišnja hrvatska državljanka. Očevidom je utvrđeno da je smrtno stradao i putnik iz osobnog automobila mađarskih registarskih oznaka. Riječ je o neidentificiranoj muškoj osobi. Također očevidom je utvrđeno da je i 12 osoba
zadobilo tjelesne ozljede, od toga jedna osoba iz vozila hrvatskih registarskih oznaka i ostalih 11 iz vozila mađarskih registarskih oznaka. Sve ove osobe su zbrinute na području, u zdravstvenim ustanovama na području Karlovačke županije, ali isto tako i u KBC-u Rijeka i na području Zagreba. Prema do sada prikupljenim obavijestima sve osobe su izvan životne opasnosti. Županijsko državno odvjetništvo u Karlovcu tijekom očevida naložilo je provođenje obdukcije smrtno stradalih osoba radi utvrđivanja svih okolnosti koje se odnose na smrt osoba, a isto tako i na okolnost utvrđivanja identiteta smrtno stradale osobe iz vozila koje je pronađeno ispod vozila mađarskih registarskih oznaka. Poduzimaju se i druge radnje, u prvom redu u cilju utvrđivanja identiteta svih osoba koje su bile sudionici ove prometne nesreće, ali prikupljaju i druge činjenice i podaci važne za utvrđivanje dinamiku i mehanizam nastanka ove prometne nesreće. Od ozlijeđenih osoba još uvijek se ne zna tko je bio vozač u vozu mađarskih registarskih oznaka, niti se može potvrditi je li riječ o migrantima. Naime, svakako je bilo previše putnika u vozilu jer vozilo nije registrirano za prijevoz 11 putnika. Bogojavljenje ili Sveta tri kralja, najstariji je kršćanski blagdan kada se Bog ljudima objavio u liku Isusa kroz tri kralja, mudraca koji su ga posjetili i darovali. Koji se običaj i vežu za taj blagdan, saznajte u prilogu. Bogojavljanje je kršćanski blagdan na koji se slavi objava Boga ljudima u obliku malog novorođenog Isusa. Bogojavljanje se obilježava 6. siječnja, a poznatiji je kao blagdan Sveta tri kralja. Ovaj blagdan, najstariji je kršćanski blagdan, a slavio se i prije samoga Božića. Kao i svaki blagdan, tako i Bogojavljanje ima svoje običaje. Običaj baš kod nas u Hrvata veoma su stari, a neke smo poprimili baš i sa sjevera od Njemaca na poce koji još dan danas imaju obilazak, a to smo i mi nekada još imali u moje vrijeme, da su dolazali djeca pa i odrasli obučeni, kamuflirani u kraljeve i obilazili po selu, obilazili po kućama i pjevali božićne pjesme, a na poslije narod je nam se kralj nebeski i daj vam Bog zdravlja i ovo. To je bio takav starodrevni običaj da su se ljudi izlazili iz kuća van. I onda su ljudi darivali i tu djecu i danas imate također po Njemačkoj još ovaj običaj. Kod Hrvata na jugu, kaže, ovaj običaj zvao se kolede, a najjači izražaj vjere i običaja je blagoslov trikraljske vode. Ljudi su u crkvu hrlili s posudama kako bi svatko donio posvećenu bogojavljansku vodu svojim domovima i tako zaštitio svoje najmilije od svega lošega. I onda se je ta trokratska voda posebno upotrebljavala. Kad je došlo nevrijeme, onda su otišli roditelji pa su blagoslivljeni. A na samo predvečer je blagdana Sveti triju kraljeva. Kad se ta voda donese doma, onda se je čitava obitelj pričekala tatu, glavu obitelji, molio se Oče naš, onda se je išlo od sobe do sobe, molilo, blagoslivljalo i zaklinjalo da nas napusti Sotona i sve zlo, sve zavisti i svaki neprijatelj naš. To je za sve njih bilo jako važno. Voda je znak čišćenja, znak života, zato je oduvijek prvi znak života bila voda. Tako je običaj trikraljske vode iznimno važan, kaže monsinjor Vražić. Također napominje kako se ona mora pronaći u našim kućama kada nam zatreba, kao zaštita od neprijatelja. Ukazao je na to kako se u današnje vrijeme često gube stari običaj, no trebamo ih čuvati i prenositi dalje na buduće naraštaje. U proračunu Karlovačke županije za ovu godinu nalazi se nešto više od 2 milijuna eura. Dakle, manji je za 1/3 u odnosu na trenutni važeći plan. Glavni razlog smanjenja proračuna je prijenos upravljačkih prava Karlovačke i Ogulinske bolnice s početkom nove godine na državu. Što će to značiti za pacijente, ako je poznata informacija da je najavljeno smanjenje broja kreveta u Karlovačkoj bolnici?
Evo što misli županica Martina Furde Hajdin. Prije svega, bolnica u Ogulinu i bolnica u Karlovcu će ostati. Znači, ona se neće seliti. Jednako tako, evo, pred možda to građani naši ne pamte, nekad smo govorili da na Švarči ima preko 500 ležajeva, danas ih je 302. I ne moramo uopće poistovjetiti kvalitetu usluge sa brojem ležajeva, prvobitno. A u konačnici, ovo čemu se i bilo u javnosti komuniciralo, to je bio jedan od prijedloga racionalizacije rada. Ono što je važno za reći, evo ja sam uvijek se deklariram kao pobornik reforme, vi morate, znači prvo je nemoguće stanje da ako mjesečno stvarate gubitak i to radite godinama, dakle ne unazad ove godine ili nazad tri godine, nego već desetljećima, da u tom sustavu nešto treba mijenjati da bi on bio pozitivan i naravno ili na nuli, jer je to javna usluga, i da se kvaliteta zdravstvene usluge ne mijenja i odnosno unaprijeđuje. Temeljem pravilnika o dodjeli stipendija i drugih oblika potpora za darovite učenike i studente, Upravni odbor zaklade Nikola Tesla za darovite učenike, studente, mlade znanstvenike i doktorande objavio je javni poziv za dodjelu novčanih potpora i stipendija za školsku i akademsku godinu 2023/24. Stipendija za učenike tako iznosi 160 eura mjesečno, za studente 230, a za doktorande i mlade znanstvenike 500 eura. Ove godine raspisujemo malo drugačije natječaje, odnosno povećali smo broj stipendija, pa se za razliku od prijašnjih godina može prijaviti 3 učenika koji imaju izvrstan uspjeh naravno u srednjoj školi, zatim 3 studenta koji su također izvrsni po svom uspjehu i za jednog doktoranda raspisujemo potporu. Zlatko Kuzman dugogodišnji je predsjednik Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Karlovac, a nedavno je otišao u zasluženu mirovinu. Unatoč tome i dalje intenzivno prati razvoj karlovačkog gospodarstva. Na čelo komore došao je još 90. godina, netom nakon završetka Domovinskog rata, u najtežim i najizazovnijim trenucima, kako bi svojim iskustvom i znanjem pokušao oporaviti gospodarsku sliku Karlovačke županije. To je bilo zapravo najteže. Tada su se naše tvrtke urušavale praktično jedna za drugom. Trebalo je naći načina da se to sve ne dogodi u kratkom razdoblju, jer bi Karlovac praktično tada bio još i ovako je bio u teškoj situaciji, a tada bi to bilo još i puno gore. I onda je bilo potrebno raditi različite programe državne pomoći, intervencija. To je bilo baš strašno vrijeme. Otpuštali su se puno radnici po tim tvrtkama. Još u ratu je to kako tako funkcioniralo kad su pogotovo muškarci bili u vojsci mobilizirani, pa, ali kad su se vratili u tvrtke zapravo su se gotovo da se nisu imali u dobroj mjeri kamo niti vratiti. Najstarije kulturno-umjetničko društvo karlovačkog područja upravo je KUD Turanj, koji je za svoje goste i sugrađane pripremio pravu kulturnu poslasticu – božićni koncert. Društvo koje nastupa po mnogim lokacijama diljem Hrvatske, kao što je bila i Smotra u Zagrebu, ovoga puta pripremilo je koncert u kapeli blaženog Alojzija Stepinca na Turnju. Kulturno-umjetničko društvo Turanj je prvo izvorno folklorno društvo unutar granica grada Karlovca. Osnovani 1986. i dalje gaje ljubav prema kulturi i pjesmi hrvatskih krajeva. Sinoć su za svoje sugrađane i sve posjetitelje pripremili 18. po redu božićni koncert, na kojemu su osim pjesma i plesa imali druženje i za prijatelje Kuda Hrastovička Gora, koji su im na ovom prvom koncertu ove godine bili gosti. Ovo je naš 18. po redu božićni koncert. Mi se tome jako radujemo. To je naš prvi nastup u novoj godini. Svake godine ugostimo jedno društvo. Ove godine su to naši, pa ja mogu reći slobodno, dugogodišnji prijatelji, jer smo se već davne 2007. prvi puta susreli u Hrastovici kod njih. Znači, to je KUD Hrastovička Gora i drago nam je da smo evo ih mogli ugostiti, da su i uzvratiti sva njihova gostoprimstva koja smo osjetili.
Gosti iz Sisačko-moslavačke županije posebno su dragi članovima KUD-a, što zbog drugačije kulture koju donose na pozornicu, što zbog prijateljstava. Pa evo, naši gosti pripadaju toj Sisačko-moslavačkoj županiji. Oni imaju lijepe, šarene, bogate, vezom ukrašene narodne nošnje. Njeguju izvorni folklor, isto kao i mi. Imamo jako puno zajedničko kad sam analizirala, kad sam proučavala. Oni su na južnom prilazu Petrinju, mi smo na južnom prilazu Karlovcu. Jedni i drugi njegujemo samo izvorni folklor svoga kraja. Eto, puno toga, ne znam, i njihovo mjesto je zapravo nastalo nekad davno u prošlosti za obranu od Turaka. Naš Turan je izgrađen isto tako u to doba. Baš imamo puno toga zajedničkog. Repertoar koji su izvodili na koncertu kao i do sada uglavnom je odabran od strane voditelja KUD-a, ali i svaki od izvođača ima posebnu pjesmu ili ples koji voli izvoditi. Mi naš repertoar inače prepuštamo našem voditelju, tako da svake godine nastojimo pokazati i naučiti neku novu pjesmu, da ne mora to biti baš pjesma iz, da tako kažem, iz naše kraje ili one već tradicionalne božićne pjesme. Tako da evo da ćemo danas spjevati Zdrav kraj mladi koji je iz Međimurja. Tako, evo, imamo baš jedan repertoar koji je malo drugačiji. A opet imamo i, ne znam, nekoliko pjesama kao što je Veseli se, majko Boža, Tri kralja, Jahahu, koje naši svi mještani znaju. Mještani su se i ove godine okupili u velikom broju, što veseli članove KUD-a, a okupljaju se i ljudi ne samo s Turnja, već i iz okolnih mjesta kako bi ih podržali. Članovi KUD-a Turanj iznimno su sretni što Karlovac broji više od 10 KUD-ova, s obzirom na to da su oni na neki način začetnici folklora našega područja. U protekloj su godini nastupili na smotri KUD-ova u Zagrebu, što je za njih bilo veliko priznanje, a nadamo se da će njihov broj članova i uspjeha samo rasti. Nije se sinoć pjevalo samo na Turnju. Tradicionalni božićni koncert održan je i na Dubovcu, a detalje ima Dora Gornik. Koncert pod nazivom Narodi nam se kralj nebeski u organizaciji Zajednice organizacija amaterskih kulturnih djelatnosti Karlovac održan je u nacionalnom svetištu Svetog Josipa. Koncert se održava već tradicionalno i to 28. puta, a glazbom su se ovaj put predstavili članovi pjevačkih zborova i klapa. Pred kraj ovog božićnog vremena u organizaciji Zajednice organizacija kulturno-umjetničkih djelatnosti grada Karlovca večeras će se održati još jedan koncert pod nazivom Narodi nam se kralj nebeski. Ovaj put riječ je o nastupu naših članica pjevačkih zborova i klapa koji se organizira od neprekidno 95. godine, osim dvije pandemijske godine kada se nije organiziralo, znači 28. puta. Posebnost ovog večerašnjeg koncerta je da ćemo imati goste. Radi se o Ukrajinskom kulturno-prosvjetnom društvu Haličina, gdje će nam se Ukrajinci predstaviti svojim božićnim tradicijskim pjesmama. Na našem koncertu naše članice predstavit će se hrvatskim pučkim božićnim pjesmama. Kao i svake godine, ovaj tradicionalni koncert okupio je mnoge ljude dobre volje da nakon misnog slavlja ostanu u prostorijama nacionalnog svetišta i zapjevaju zajedno s izvođačima svima poznate božićne pjesme.
Pa očekujemo velik broj publike, kao i svake godine. Naši koncerti su vrlo posjećeni. Evo, ove godine smo čak organizirali dva koncerta koji je bio nedugo, gdje su nastupili naša kulturno-umjetnička društva, što smo prvi put organizirali. Pa tako, evo, ja se i nadam da će i večeras publika nakon svete mise ostati i pogledati što je večeras spremamo. Organizatori su se zahvalili svima na odazivu, a ponajviše gostima koji su uveličili ovaj koncert. Za sve one koji ipak nisu uhvatili vremena za poslušati koncert, donosimo nekoliko minuta prekrasne glazbe. Početkom nove godine mnogi donose odluke kojih se žele što duže pridržavati. Popis je često dugačak, pa si mnogi zadaju kao cilj više tjelesne aktivnosti, putovanja, čitanja, prestanak pušenja ili štednju novca. Međutim, to je lakše reći nego učiniti. I moramo znati kako donositi odluke koje nisu preambiciozne, a time i vjerojatnije da ćemo ih ostvariti. Pri kraju smo prvog tjedna 2024. godine. Upitali smo građane donose li novogodišnje odluke i što misle o njima. Pa jeste li vi donijeli kakvu novu odluku? Ja imam samo jednu želju, zdravlje. To mi je najbitnije. I da su mi unuke sretne i zdrave, da škola napreduje. A ja nemam kaj drugo reći. Ništa, sve po starom. Ništa oko zdravlja, financija ili nešto? I ništa drugo. A što mislite o ljudima koji to donose od oba godine, ove novogodišnje odluke? Pa svako zna svoje. Nekome to vjerojatno dobro, a nekome reda radi. Nisam nikakvu odluku donijela. A što mislite o ljudima koji donose te odluke i samom tom procesu donošenja odluka na početku siječnja? Pa njihova stvar, ali ne smatram da je to nešto bitno u životu i da to moraš. Odlučiš to i bez nove godine. Mislim na početku godine. Kažu svi to moramo raditi, tako to, ali onda neki za toga drže, neki ne. Ali, kaže, manje više se ne drže, ajmo reći. Dakle, disciplina je zapravo najvažnija tu. Tako je, da. Svoje mentalno zdravlje možemo bespotrebno ugroziti postavljanjem nerealnih ciljeva i kršenjem donešenih odluka. Voditelj Integrativnog centra mentalnog zdravlja, dr. Igor Salopek, objasnjuje kako je jednostavno nešto odlučiti, ali potpuno druga stvar pridržavati se donesene odluke. Puno će se ljudi sada pitati što s novogodišnjim odlukama. To je naravno uvijek pitanje 1. siječnja. Svaka promjena je dobrodošla, pogotovo ako ona donosi naravno kvalitetu života. Međutim, ja ću ovdje podsjetiti sve nas da je najteže od onih 5 faza promjene upravo ona posljednja koja se zove održavanje. Najteže je promjenu održavati i moja poruka danas je održavajmo je korak po korak. Ključ u održavanju promjene je zapravo živjeti je svaki dan. Ne gledati nužno na neke duge staze i što će biti za godinu dana, za 5 godina. Razmišljamo što će biti danas, ovdje i sada i što će biti sutra. Dr. Salopek izjavio je kako svaku donesenu odluku moramo rascijepkati na što je moguće više manjih dijelova i krenuti korak po korak. Dakle, nije dobro donositi prevelike i preambiciozne odluke koje će biti teško ostvariti, a vjerojatan neuspjeh u realizaciji odluke može narušiti naše samopouzdanje. Ukoliko u promjenu idemo na način, kako ste spomenuli, da ćemo se baviti isključivo nekim krajnjim ishodom, koji je zapravo velik ili ogroman, vrlo lako ćemo odustati uopće od tog procesa promjene. Neka od najčešćih odluka nakon blagdana je odlazak na dijetu zbog prevelike konzumacije hrane i pića. Za uspješnu borbu s viškom kilograma također je bolje zadati si ostvarivati kratkoročne ciljeve za koje je izglednije da ćemo ih moći ostvariti. Uspjeh ili neuspjeh, profesionalizam ili amaterizam, sve su to odrednice koje prate svakog sportaša. Ali malo tko brine o mentalnom zdravlju.
Zašto je ono važno, koje to situacije narušavaju psihu sportaša i kako okolina utječe na uspjeh ili neuspjeh, saznajte u sljedećim minutama. Kad se u društvu spomene sport, svi odmah pomisle samo na ostvarene uspjehe. Mnogi ga smatraju tek tjelesnom aktivnošću, ispunjavanjem osobnih želja i korisnom trošenju vremena. Ali malo tko se zapita kakva je psiha sportaša, koje ih misli zaokupiraju na dnevnoj bazi i kako reagiraju na uspjeh ili neuspjeh. Kristina Milković-Čilić, psihologinja i politologinja, navela je da je ovo vrijeme za mlade ljude teško, nepredvidivo i promjene se događaju jako brzo. Tvrdi da ne može svatko biti profesionalni sportaš iako mnogi maštaju o tome, a razlozi su sljedeći. Mora postojati neki geni, neki talent, nešto gdje ste vi ili netko drugi primijetio kod djece. Međutim, 50% tog uspjeha čini okolina. Kad su djeca tako mala, ta okolina koja je najvažnija smo u biti mi, roditelji. I vrlo je važno da uopće prepoznajete tu vašu ulogu i da prepoznajete neke svoje emocije koje su se možda pojavile, a nemaju nužno veze s djetetom, ali vi ih osjećate. I onda kad ih osvijestite, onda vam neće prvi instinkt biti deranje i vikanje na dijete, nego ok, idem smiriti sebe jer nije dijete krivo to što ja osjećam tu emociju koju osjećam. Gotovo 45% mladih priznaje da je online gotovo stalno, a nisu ni starije populacije daleko od ove brojke. Ono što istraživanja nedvojbeno pokazuju, da previše vremena provedeno na društvenim mrežama može pojačati simptome depresije, anksioznosti i osjećaja društvene izoliranosti. Iako imamo osjećaj da smo povezani sa cijelim svijetom kad smo na mobitelu, u biti često osjećaj koji se proizvede je ta društvena socijalna izoliranost, a ne uključenost. Jer nam tamo nekako sve izgleda jako lijepo, blještavo, a zašto ja nemam ovo, a zašto je meni te sad tako teško, zašto se sad tako loše osjećam. I onda u biti ako se osjećate loše nakon nekog ili dijete nakon nekog izgubljenog meča, onda samo to što vidim na društvenim mrežama pojačava taj osjećaj. Prije više od 15 godina sportašima su, barem po njihovim mišljenjima, jedini kritičari bili novinari. Danas je situacija posve drugačija. Društvene mreže glavni su izvor kritičara. Ovaj komentar ima 121 like. Znači, ne samo da neka osoba gadi dečka koji je uspješniji od 80-90% Hrvata, jer mislim već sad sa svojih 16, 17, 18, ne znam ni koliko godina ima i uspješniji nego većina ljudi. Znači, taj neki komentar koji je kao nekome smiješan, u biti 121, još sam ja to dosta rano screenshotala, jer tad sam bila, sada odem, vjerojatno taj članak možda bi imao i više. I sad vi zamislite, taj dječak, govorimo znači o mladom čovjeku, izgubi, osim što su novinski članci svugdje izgubio, šta mu se događa, šta je sad, i još mora čitati ovakve gadosti o sebi. Mislim, to je prestrašno. Kad ste odrasla osoba koja je izgradila identitet i koja je prošla sve moguće dobre i loše stvari u sportu, onda vas komentari neće toliko smetati. No zamislite da ste dijete od recimo 10 godina. Do sad ste pobjeđivali sve teniske mečeve, nastavnice su o vama bile samo pozitivne i odjednom se dogodi poraz. Mnogi će u vama vidjeti gubitnika i navesti raznorazne razloge vašeg trenutnog stanja. Zamislite koliko tek takav jedan segment utiče na mentalno zdravlje sportaša. Ako vas zanima ova tema, u ponedjeljak imate priliku pogledati već drugi dio ovog korisnog predavanja u emisiji Sportski pregled s početkom u 19 sati. Razmjerno vjetrovito te umjereno do pretežno oblačno s češćom oborinom u unutrašnjosti. U početku će većinom padati kiša, a u gorju i snijeg. U drugom dijelu dana, uz pad temperature, kiša će i u nizinama postupno prelaziti u susnježicu i snijeg. Vjetar umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni, moguće uz olujne udare. Jutarnja temperatura od 3 do 6, na Jadranu od 6 do 12 stupnjeva. Dnevna između 5 i 10, u gorju nešto niža. U većem dijelu zemlje kolnici će biti mokri i skliski od kiše koja će prelaziti u susnježicu i snijeg, ponajprije u gorju, dok je na sjevernom Jadranu mogut snijeg nošen burom.
Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama, obilaznicama, pojedinim dionicama autocesta i graničnim prijelazima. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.